sretan Božić i naravno puno uspjeha, zdravlja, veselja, dobrih ocjena u novoj godini 2021. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Sretan i blagoslovljen Božić. Želim vam jako puno ljubavi, zdravlja i sreće i također želim vam sve najbolje u 2021. godini. Sretan Božić i Novu godinu želim svim profesorima, djelatnicima i učenicima naše škole. Sretan Božić i sretna Nova godina od obitelji Lončar. Sretan Božić i Nova godina svima koji slave i pogotovo našim profesorima i ljudima. Sretan Božić i Nova godina od braće Kralj. Nadam se da će vam sljedeća godina biti bolja od ove. Želim vam puno sreće, zdravlja i veselja.